različite tablice koje govore, koji kažu da različite podatke konkretno o vjerskoj pripadnosti. Smatrate li da je u pitanju nekakva greška u komunikaciji ili da... Što se dogodilo u vama? Zbog pada broja katolika, mislite? Ne pada broja, prema jedne je 79% katolika, prema drugoj je negdje od 83% katolika. Pa evo, očekujem da se, da čujemo službeni izvještaj samoga Državnog zavoda za statistiku o čemu se točno radi. Jučerašnji podaci su pokazivali drastičan pad. I naravno da se tu treba svi zapitati zašto je do toga došlo ako su ti podaci prvo točni. Međutim, isto tako treba spomenuti da su se i određeni crkveni vjerodostojnici ipak u zadnje vrijeme udaljili od običnog puka. I da je možda i to jedan od rezultata pada broja katolika, pored naravno svih ovih trendova zapada, utjecaja i tako dalje. Kad se malo vratimo u prošlost, katolička crkva je bila kada najsnažnija u doba komunističke Jugoslavije, kada nije bila poželjna u društvu i kada su svećenici i predstavnici klera bili konstantno uz sam narod. U zadnje vrijeme pojedinci su se više okrenuli uz vlast, bez obzira uz koju, nego uz sam narod, pa je možda i to jedan od razloga i mislim da se i predstavnici same katoličke crkve trebaju upitati zašto do toga došlo i malo dubinski analizirati i okrenuti se više narodu. Ja sam sam vjernik i idem, otkako znam za sebe, u crkvu redovno, ali mislim da u nekim stvarima je vjerojatno i zbog toga došlo do pada, pored utjecaja naravno samog zapada, svih ostalih stvari gdje je došlo do pada i u ostalim državama, ali je ovo uistinu drastičan pad, ipak se tu neki trebaju zapitati zašto je do toga došlo. Međutim, neovisno o padu broja katolika, brine li vas činjenica da postoje različiti podaci o broju katolika i ukazuju li to da postoje možda takve distrakcije i kada je u pitanju nacionalna pripadnost? Pa ja očekujem od čelnih ljudi Državnog zavoda za statistiku da izađu u javnosti da objasne sve ove nedoumice, zašto su prikazane dvije tablice, zašto postoje različiti rezultati, koje su metodologije izračunavanja, jesu li te iste metodologije bile primjenjivane i prije 10 godina. Znači, to je vrlo bitno jer općenito svima nama je u interesu da znamo koji je točan broj ljudi koji živi u Hrvatskoj, koje su vjere, koje nacionalnosti, na temelju toga neki ostvaruju određena prava ili pak ne, a osim toga na temelju broja stanovnika država i radi određene strategije, ovisno o dobi i dobnoj strukturi i slično, strategije razvoja i tako dalje. Ako imate netočne podatke, onda žali Bože i takvog popisa koji se provodio i toliko pompno najavljivao, pa otkazivao zbog pandemije i toliko utrošenih sredstava, ako podaci ne budu točni.